Pozdrav i dobrodošli u novi video. Ovaj vikend moj kanal zabilježio je više od 10.000 pregleda i dobio 100 pretplatnika. I to je bila prilika da se malo počastim. A počastila sam se palačinkama sa cvijetom od bazge. I sada ću vam pokazati kako da ih i vi napravite, i to ne jedan recept, nego dva. Najprije pripremite cvjetove. Svaki mali cvijet potrebno otrgnuti sa peteljke, ne smeta ako ostane pokoja sitna peteljka, ali općenito što je manje peteljke, to će vam se palačinke kasnije ljepše izlijevati u tavu. Ja stavljam 10 srednje velikih cvjetova po jednom jajetu, ali ako očistite više nego što ćete na kraju upotrijebiti, nije problem, višak možete staviti u hladnjak za kasnije. Cvjetovi bazge mogu stajati u hladnjaku i nekoliko dana, meni su do sad najduže stajali 4 dana i bili su i dalje u jako dobrom stanju. Napravite tijesto za palačinke po receptu po kojem ga inače radite, ali malo rjeđe, i dodajte jedan vanilin šećer ili par kapi ekstrakta od vanilije. Ovo je količina koja je meni ispala s jednim jajetom. Zatim dodajte 2 do 3 šake cvjetova bazge. S vremenom ćete otkriti koja količina vama najbolje odgovara, ali svakako cvjetova treba biti dosta. Promiješajte i po potrebi razrijedite mlijekom i prva smjesa je gotova. Umutite jaje, dodajte 1 decilitar ognjenog piva i ponovno umutite. Zatim postepeno dodajte oštro i glatko brašno dok ne dobijete uobičajenu gustoću smjese za palačinke. Zatim dodajte cvjetove bazge, promiješajte i druga smjesa je isto gotova. Dosta ste se već sigurno umorili, pa sad slobodno otpijte gutlje piva jer vam neće trebati cijela boca ili limenka, i zatim krećemo s pečenjem. Prvo ću ispeći palačinke koje sam zamutila s mlijekom. Volim deblje palačinke, pa je moja smjesa malo gušća i malo se teže razlijeva. Za tanje palačinke dodatno razrijedite smjesu mlijekom. Bilo da ih pečete deblje ili tanje, preporučam da ih jače zapečete zato da bi cvjetovi bazge bili hrskaviji. Ideju za palačinke s pivom našla sam na kanalu Haphazard Homestead, pa ću ih zato ispeći manje i deblje, odnosno kao američke palačinke. Ako vam se smjesa previše razlijeva, dodajte još brašna i cvjetova da ju zagustite. Radi ekonomičnosti pečem po 3 palačinke odjednom, vi naravno možete jednu po jednu. Ove palačinke dobro zapecite s jedne strane i tek onda ih okrenite. I konačno najslađi dio. Ove palačinke koje sam umutila s mlijekom izvrsne su bez ikakvog punjenja, jer im vanilin šećer i cvjetovi bazge daju punu aromu, međutim po želji ih možete zasladiti medom. Preporučam med blagog okusa da ne nadvlada aromu kojim daju cvjetovi bazge. Ako ih punite pekmezom, nutelom i slično, izgubit će se aroma bazge, tako da ne preporučam, ali probajte pa ćete vidjeti što vama najbolje odgovara. Palačinke s pivom doslovno traže neki zaslađivač. Opet najbolji je med jer jedino on neće nadvladati aromu cvjetova bazge.
Nadam se da su vam se recepti svidjeli i da ćete ih uskoro i sami isprobati. Napišite mi u komentarima svoje dojmove i podijelite neki recept ako radite nešto drugačije. Pozdrav do sljedećeg videa.